Dajte onima koji ne znaju kako krava izgleda, koliko krava ima sisa, ja to govorim javno, ako treba svjedočit ću pred svim sudovima. Sada je gospodin Vilim Matula koji će iznositi stajalište Kluba zastupnika zeleno-lijevog bloka. Izvolite. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Ispred Kluba zeleno-lijevog bloka želim jasno istaknuti da je odluka Vlade sada u trenutku globalne pandemijske krize COVID-19 sada kretati u nabavu višenamjenskog borbenog aviona potpuno pogrešna. Javnost je poznato da je 12. prosinca na dan Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Vlada trebala obavijestiti javnost o najboljoj ponudi pristigloj na natječaj za borbene avione. Taj rok je proklizao, što nam govori da ponovno postoje problemi u upravljanju procesom nabave borbenog aviona, kao što je to bilo u slučaju mandata ministra Krstičevića, kada se pokazala zapanjujuća nekompetentnost upravljanja ovako složenim procesom. Klub zeleno-lijevog bloka ne protivi se nabavi borbenog aviona zbog toga što je taj proces nabave zahtjevan i što mu sadašnje odgovorne osobe očito nisu dorasle. Mi se jednostavno ne možemo prestati čuditi kako jedna odgovorna vlada usred pandemije COVID-19, kada imamo pad BDP-a oko 10%, kada su radna mjesta nesigurna, kako se odlučuje strateški izdvajati ogromna sredstva, još ne znamo točno kolika, za borbene avione. Čak i da nema pandemije, otvorilo bi se pitanje prioriteta i smisla ulaganja u borbene avione u zemlji u kojoj previše ljudi živi ispod ili na granici siromaštva, s dubokim regionalnim nejednakostima i tisućama ljudi koji iseljavaju. Savršeno nam je jasno da je pitanje nabave borbenog aviona i identitetsko pitanje, pa do neke mjere i pitanje ponosa zemlje koja je nedavno proživjela rat. Ali za Klub zeleno-lijevog bloka jednako je tako pitanje identiteta i pitanje ponosa vizija zemlje u kojoj nema siromaštva, iz koje mladi ljudi ne odlaze glavom bez obzira, u kojoj ne postoje izražene društvene i regionalne nejednakosti. To moraju biti prioriteti identiteta, prioriteti ponosa, prioriteti razvoja. A kada je nešto prioritet, onda u to treba ulagati i novčana sredstva. Čujemo i razumijemo važan argument da se naše ratno zrakoplovstvo nalazi u kritičnoj fazi, u smislu ako se sada ne uloži u avion, postoji bojazan da se čitava grana obrane ugasi. Ne okrećemo glavu od tog argumenta, ali pitamo se, postoje li privremene alternative? Kako premostiti tu situaciju? Nije li ovo trenutak da jače iskoristimo članstvo u NATO-u, da damo priliku novim mladim generacijama pilota, kao i iskusnim pilotima, da ove krizne godine prebrode kroz partnerstvo sa nekim od zemalja članica, na način da letimo na partnerskim avionima? Nije li to upravo i prilika da se naši piloti bolje upoznaju s borbenim avionima koje želimo nabaviti? Da na kraju krajeva i piloti sudjeluju u donošenju odluke iz vlastitog iskustva letenja? Koje avione nabaviti jednom kada naša zemlja bude ekonomski snažnija, a ne na koljenima kao što je upravo sada? Želim otvoriti još jednu dimenziju, problem vezanu uz nabave aviona. To je pitanje sigurnosti. Možemo li u Hrvatskoj danas racionalno razgovarati o mogućim prijetnjama, sigurnosnim izazovima, ili smo još uvijek opterećeni iskustvom rata tako da sigurnost, a onda i obranu, isključivo shvaćamo kroz oružane snage, policiju i tajne službe? 25 godina od kraja rata u Hrvatskoj mi nismo uspjeli odgovoriti na temeljne sigurnosne izazove koji su doprinijeli tome da je velik broj naših sugrađana i sugrađanki napustio Hrvatsku. A to su politička korupcija, nepovjerenje u pravosuđe, stvaranje društvene i ekonomske nejednakosti, rentna ekonomija, manjak zaštite itd. itd. Nakon svega, napao nas je neprijatelj veličine 120 nanometra i okrenuo nas naglavačke.
Zdravstveni sustav vodi povijesnu bitku protiv tog nano neprijatelja i sada je jasno da smo više ulagali u javno zdravstvo, tu bitku bi lakše dobili. Da smo više ulagali u sustave civilne zaštite, danas ne bi imali politički kompromitiran stožer civilne zaštite koji donosi politički, a ne znanstveno utemeljene odluke. Da smo ulagali u sustav civilne zaštite, danas bi naši sugrađani osposobljeni kroz sustav civilne zaštite mogli raditi s epidemiolozima na detektiranju svih kontakata zaraženih, metode od koje smo zbog kolapsa sustava odustali. Ta metoda spašava živote. Hvala vam. Imamo zahtjev za stanku. Uvaženi zastupnik Miro Bulj, izvolite. Hvala lijepo. U ime kluba MOST-a tražim stanku od 10 minuta jer govorimo o vrlo bitnoj temi gdje moramo kazati istinu narodu. Drugo su ugovoreni projekti, a drugo je povučena sredstva. Hrvatska je po povučenim sredstvima na dnu Europske unije. Nešto oko, između dva, oko 25% povučenih sredstava iz Europske unije, a ugovorena sredstva nisu povučena, a mi smo na kraju proračunskog razdoblja. 2023. svi ti projekti moraju biti gotovi. Znači, nemojte obmanjivati javnost. Pa ne bi hrvatsko selo bilo prazno, 2/3 Hrvatske prazne, da je se ulagalo u hrvatskog sela i seljaka. Ne bi hrvatski seljak orao tuđe njive u drugim državama. Ne bi Hrvatska bila ovisna o tuđim proizvodima. Ne bi uvozili 3 milijarde eura prehrambenih proizvoda. Nego bi na našim ladicama bili domaći proizvodi, a ne neuzorana hrvatska zemlja. 800 tisuća hektara neobrađenog poljoprivrednog zemljišta. Selo je prazno. Bez sela bogata, jaka, nema bogate Hrvatske. Svi mi vučemo porijeklo većinom iz tih sela. Pa otiđite, pogledajte ta sela. Nemojte obmanjivati javnost. Nikad više za poticaj. Kome dajete te pare? Dajte onima koji ne znaju kako krava izgleda. Koliko krava ima sisa, ja to govorim javno, ako treba se doći pred svim sudovima. Uzurpirali ste taj novac da bi stvarali svoju stranačku infrastrukturu, a u biti što ste stvorili? 2/3 Hrvatske prazne. Pa trenutno smo ljudi, moji smo 4 miliona ljudi. 4 miliona ljudi, uvažena kolegice Petir. Hrvatska ovako nastavi se govoriti, obmanjivati javnost u samohvalu. Što ste učinili? Strah me da će Hrvatska izumriti. Ali u meni te uvi nada gaji se da ćemo mi vratiti u te perspektivne krajeve. Naše seljaka i selo će biti na čelu Republike Hrvatskoj.